Znam zašto sam htjela upisati francuski jezik, a upisala sam nastavništvo zato što sam procijenila u trenutku da je to tržišno isplativije. Jer ako, to će znati studenti Filozofskog fakulteta, ako završiš smjer nastavništva, onda možeš kasnije raditi kao nastavnik i možda negdje kao prevoditelj. A ako završiš samo prevoditeljski smjer, onda možeš, zapravo nemaš te nastavničke kompetencije da radiš kao nastavnik. I to mi je bilo nekako, sam ocijenila da je pragmatično upisati nastavništvo i nisam požalila zapravo. Pa na osobnoj razini francuski jezik je jako dugo dio mog života, učim ga od malena i uža obitelj mi priča francuski, tako da sam nekako odrastala ne samo uz jezik, već i kulturu koja je neodvojiva naravno od jezika. Dakle, uz francuske šansone, uz filmove i nekako osjećam tu kulturu kao dio mene i nekako je bilo logično za mene da nastavim u tom smjeru i da to i dalje bude dio mog života. Pa na nastavničkom smjeru sam stvarno voljela tu praksu koja zapravo iz iskustva s drugim odsjekom vidim da fali te prakse općenito u studiju. Ne znaš kako će kasnije tvoja svakodnevnica izgledati sa tim nekim određenim poslom koji imaš, zaposlenjem. Međutim, na nastavničkom smjeru stvarno imaš tu praksu gdje ti dođeš u školu i tih koliko već sati moraš odraditi, ti stvarno živiš i radiš kao profesor. Mislim, naravno, postupno nije to odjednom da te baci u vatru, imaš i mentora i sve, ali to mi je bilo genijalno. Radila sam na zamjeni u jednoj osnovnoj školi i bila je jedna djevojčica koja je cijeli sat nešto crtala, nije mi je uopće slušala, niti odgovarala na pitanja. I već sam bila sad ću ja s njom nakon sata pričati, u čem je problem. I ona je na kraju sata meni došla sa portretom mojim. Znači ona je cijeli sat mene zapravo portretirala i crtala i napisala je ispod Madame Clara. Bilo je jako slatko. Imam dvije. Jedna je L'Étincelle, a druga je La Cicatrice, zato što mi lijepo zvuče. Nema nekog semantičkog objašnjenja. Nekak dobro se osjećam kad ih izgovaram.